Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video na videologu Riv Politico u kojemu komentiram najavljeni projekt kompleksa stadiona Kantrida. Imao sam malo veću pauzu od zadnjih videa jer sam se na ovu temu trebao malo opsežnije pripremiti. S obzirom na to koliko je tema podijelila javnost i koliko zapravo ima detalja koji površinski i nisu vidljivi. U tom kontekstu moram odmah naglasiti da osobno nemam niti sam ikad imao išta protiv rekonstrukcije stadiona Kantrida. Ono oko čega imam rezerve je novo idejno rješenje koje uključuje izgradnju 3 nebodera visine više od 100 metara uz sam obalni pojas, a koliko vidim nisam jedini kojemu je taj dio problematičan. Ukoliko se pitate kakve ovo veze ima s politikom, citirat ću arhitekta Sinišu Zdjelara, inače autora idejnog rješenja nove Kantride, koji je svojedobno izjavio da je urbanizam visoko politička djelatnost, s čim se definitivno mogu složiti u ovom slučaju. Problematiku ću obraditi kronološki, tako da krećemo od samoga početka, a to je tiskovna konferencija na kojoj je najavljen i prezentiran projekt nove Kantride i na kojoj su sudjelovali većinski vlasnik Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka Damir Mišković, gradonačelnik Marko Filipović, župan Zlatko Komadina te ministar Oleg Butković. Filipović se tijekom prezentacije postavio da možemo birati doslovno ili ćemo nešto mijenjati ili će sve ostati kako je. Kao da ovaj koncept je jedini mogući i neminovan, što naravno nije istina. Stalno je naglašavao povratak na Kantridu, a umanjivao priču oko nebodera. Župan Komadina i ministar Butković pohvalili su i podržali projekt, što govori o konsenzusu na relaciji SDP-HDZ po pitanju ove teme. Butković je čak rekao da će taj projekt biti proglašen strateškim za Republiku Hrvatsku u kontekstu obnove sportske infrastrukture, što je svakako zanimljiva izjava. Zanimljivo je i kako Damir Mišković je rekao da će gradsko vijeće izglasati pokretanje postupka za izmjenu prostorno-planske dokumentacije, čak i prije održavanja same sjednice, kao da je on kao privatni građanin nadležan za takvo što priopćiti. To samo potvrđuje da se unaprijed znalo kako će na sjednici gradskog vijeća glasati SDP-ova predizborna koalicija HDZ, pošto te grupacije imaju zajedno 17 od 32 gradska vijećnika. Gradonačelnik doduše na kraju je reterirao donekle i rekao da će ipak kroz javnu raspravu i sve ostale procedure definirati konačni izgled uređenja tog područja. To jest da neće nužno sve biti kao u predstavljenom idejnom rješenju. No naravno, teško je u to povjerovati nakon ovakve prezentacije na kojoj sudjeluju čelnici svih razina vlasti koji su izjavili da stoje iza ove u osnovi privatne inicijative. Kao što već znamo, u međuvremenu gradsko vijeće je zbilja odobrilo početak postupka izmjena i dopuna prostorno-planske dokumentacije, no to samo po sebi ništa ne znači jer otvaranje postupka još uvijek ne znači da će sve biti pozitivno riješeno, usprkos tome što se u javnom prostoru to pokušalo prezentirati drugačije. Nedugo zatim, građani okupljeni na dočeku nove godine u podne na plaži kod Morskog prasca, gdje je i predviđeno da se neboderi grade, potpisivali su peticiju protiv izgradnje nebodera, te su jasno naglasili da nisu protiv obnove stadiona, ali da su svakako protiv nebodera. Zanimljivo je kako je to okupljanje na Kantridi inspiriralo jedan u nizu vrlo navijački obojenih tekstova novinara Edija Prodana iz Novog lista, u kojemu se, po meni, vrlo neprofesionalno obrušio na građansku inicijativu Kantrida. Radi li to Edi Prodan iz vlastitog uvjerenja ili je riječ o nekakvom interesu, teško mi je reći, no teško se oteti dojmu da su ovakvi tekstovi kao naručeni za one koji žele da ovakav projekt pod svaku cijenu prođe. Početkom svibnja ove godine autor idejnog rješenja nove Kantride Siniša Zdjelar bio je gost u emisiji Bilanca uspjeha kanala RI, a gdje je između ostaloga pravdao izgradnju nebodera time što generalni urbanistički plan ionako omogućava izgradnju visokih građevina na nekim lokacijama, a tek između redaka priznaje da zona stadiona nije trenutna jedna od tih lokacija. Prema njegovim riječima, ideja je da to budu stanovi visoke kategorije, što u prijevodu znači da će u praksi to biti stanovi za imućnije ljude, vjerojatno strance. Mislim da je dosta bitno i taj faktor uzeti u obzir, a ne promatrati ove nebodere kao na primjer nebodere na Rastočinama ili na Kozali, kojima je namjena bila zadovoljiti stambene potrebe lokalnog stanovništva. A što kažu drugi stručnjaci? Arhitektica Jana Puž recimo tvrdi da projekt nije prilagođen okolnome prostoru u smislu reljefa, prometne infrastrukture, zelenih površina, te da se krivo uspoređuje Rijeka s Barcelonom koja ima prostora za širenje za razliku od Rijeke, te s Dubajem i Miamijem
koji pak nemaju nikakve sličnosti s Rijekom. Osim toga, kaže i da bi se Rijeka trebala više ugledati na srednje europske gradove kao što su Beč, Budimpešta i Prag, pa i glavni grad Francuske Pariz, koji svakako veliku pažnju posvećuju omjeru zelenih površina u odnosu na izgrađeni teren. Također, na nedavno održanom panelu u organizaciji Društva arhitekata Rijeka pod nazivom Kako planirati grad, slučaj stadion Kantrida, većina prisutnih stručnjaka govorili su negativno o načinu kako se ide u taj projekt, odnosno kako se određuje jedna mikrolokacija bez da postoji jasna urbanistička strategija razvoja grada. Doduše, članak Edija Prodana o održanom panelu umanjuje sve te kritike, dok je najveći dio teksta posvetio hvaljenju Siniše Zdjelara, istodobno opet pljuvajući po građanskoj inicijativi Kantrida. Arhitekt i sveučilišni profesor Maroje Mrduljaš je posebno govorio o tome da kako se gradovi ne razvijaju spekuliranjem, te da se ovdje struka, osim naravno autora idejnog rješenja, zapravo nije ni pitala, te da je nedopustivo kako se to sve skupa radi. Osim toga, urbanistica Jana Perković je prije nekoliko dana objavila kratki prilog o Krejes placu, kvartu u Kopenhagenu, koji je u jednom trenutku isto trebao dobiti visoke zgrade, no zbog prosvjeda lokalnog stanovništva to se nije dogodilo i kvart je u međuvremenu rekonstruiran u skladu s povijesnim nasljeđem tog prostora. Na kraju teksta navodi kako su gradovi koji su ulagali u megalomanske obalne kvartove, primjerice London i Melbourne, uglavnom dobili kvartove koji su u međuvremenu propali kao turističke destinacije i kao mjesta za život. U međuvremenu Edi Prodan objavljuje u Novom listu intervju sa Sinišom Zdjelarom, a po strukturi intervjua evidentno je da se radi o kontroli štete koju je uzrokovala panel rasprava u Društvu arhitekata Rijeka. U intervjuu koncept nebodera se brani maglovitim izjavama da su u nekim gradovima sličnih gabarita neboderi postali jako važno dodanom vrijednosti, da bi onda od gradova u Europi spomenuo samo DC Tower u Beču. Također, u predzadnjem pitanju intervjua Edi Prodan čak i otvoreno laže da je većina u gradskom vijeću izglasala projekt, iako se to naravno još nije dogodilo. Mogu razumjeti potrebu da se ovaj idejni koncept brani i promovira, ali čemu laganje? Vrlo neprofesionalno ponašanje za jednog navodno profesionalnog novinara. Na kraju intervjua Siniša Zdjelar posredno poziva stanovništvo na dijalog, međutim to se naknadno pokazalo neiskrenim jer kad mu se građanska inicijativa Kantrida izravno obratila, on im je s visoka odbrusio praktički da bez potpisa i pečata nema on što s njima pričati. Odnosno, barem je takav dojam stvorio njegov odgovor. Dodatno, ni gradonačelnik Marko Filipović očito nema pretjeranu želju za dijalog s građanima, s obzirom da na molbu građanske inicijative Kantrida za prijem, kako bi mu prezentirali svoje stavove i peticiju građana, uopće nije odgovorio. Sve u svemu, mislim da je i više nego jasno da je ovo idejno rješenje napravljeno tako da bi bilo prije svega isplativo za privatnog investitora, a da je stadion tu samo sredstvo kako bi se kupila naklonost javnosti. Naime, poprilično sam siguran da stadion nije dio ove priče, već da se samo grade neboderi, podrška javnosti u ovom projektu bila bi ispod 10%. Na ovaj način, svi koji su na neki način uključeni u ovaj projekt koriste nostalgiju za stadionom, da bi umjetno stvorili sukob između građana i svi koji se protive ovakvom idejnom rješenju karakterizirali kao nazadnjake kojima sve smeta, a sve kako bi se što lakše proguralo nešto što do sada nikad nije bilo predviđeno prostorno-planskom dokumentacijom. Podsjećam da postojeća prostorno-planska dokumentacija ni u čemu ne priječi da se stadion rekonstruira već sada. Da se razumijemo, osobno ne živim, niti sam ikad živio na Kantridi, ali rođen sam i živim u Rijeci i stalo mi je do smjera u kojem ide naš grad. S tim u vidu, smatram da 3 nebodera koji će u konačnici samo ojačati rentijerstvo, odnosno iznajmljivačko gospodarstvo u Rijeci, definitivno nisu taj smjer i vizija koju moramo težiti. A ako se pitate što sa stadionom, samo ću podsjetiti da je isti već trebao biti građen za 50 milijuna eura, odnosno 25 milijuna eura za sam stadion i dodatnih 25 milijuna eura za popratni komercijalni dio, odnosno hotelski kompleks, bez nebodera. Dakle, očito je moguće drugo rješenje, ali ono onda ne bi bilo dovoljno profitabilno za sve dionike i investitore. S obzirom da danas grad vodi netko tko općenito više vodi o interesu investitora nego građana, čemu smo već svjedočili u kontekstu rasprodaje gradske imovine, nimalo ne čudi da se onda ovakvi projekti guraju baš sada. Pitanje je samo hoćemo li kao javnost išta poduzeti po tom pitanju. Toliko za danas. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, zapratite RIP Politiku na društvenim mrežama. Poveznice su u opisu ovog videa. Do idućeg puta, do slušanja.